U našoj županiji danas 88 novih slučajeva zaraze koronavirusom, od kojih je najveći broj oboljelih iz Dubrovnika i Metkovića. Izliječeno je 79, a hospitalizirano 76 osoba. Upravo zbog ovakve situacije županijski je stožer produljio mjere koje su važile prije popuštanja 1. ožujka, što znači kako ugostiteljski objekti neće otvarati terase, a zabranjeno je održavanje svih javnih događanja i okupljanjima na kojima je prisutno više od 15 osoba na jednom mjestu. Na privatnim okupljanjima i svečanostima može biti prisutno najviše do 8 osoba iz najviše 2 različita kućanstva. Iz stožera smatraju kako su mjere polučile rezultatima. Evo kao primjer za općinu Konavle, mi imamo pad do 72% 14-dnevne kumulativne incidencije. Dakle, to je po meni i po nama, prvenstveno dakle po stavu epidemiologa, veliki dokaz da kada se pridržavamo ovih mjera da imaju učinka i vjerujem da ćemo na takav način uspjeti doći do povoljne epidemiološke situacije i daleko bolje turističke sezone nego koju smo imali prošle godine. Ugostitelji na ove mjere ne gledaju blagonaklono. Smatraju kako su mjere od početka krivo postavljene te kako ne postoje dokazi kako se zaraza više širi u njihovim objektima, posebice na otvorenom. A mi s druge strane u našem stožu imamo potpuno oprečno mišljenje i oprečni stav koji nažalost se lomi preko naših leđa. Nije nikome drago kad se zatvara. Mislim da je to pogrešan put. Mislim da je to cijela ta odluka o zatvaranju bila promašena. Stožer je također preporučio osnivačima osnovnih i srednjih škola da se u gradu Dubrovniku, Konavlima, Župi Dubrovačkoj, Dolini Neretve i općini Orebić do početka proljetnih praznika nastave i dalje organizira online, izuzev učenika završnih razreda srednjih škola. Pa evo, pred nama je i veliki tjedan i najveći naš blagdan Uskrs. Ja bih zamolio i apelirao prema svim našim sugrađanima da se suzdržu od velikih okupljanja, da se pridržavaju svih ovih mjera. Ponovno naglašavamo važnost povoljne epidemiološke situacije za naše područje, prvenstveno kada govorimo o zdravlju i životu naših sugrađana, ali isto tako ono što nam je izuzetno važno, to je turistička sezona. Što se pojačanih kontrola tiče, u stalnoj su koordinaciji s nadležnim službama i jedinicama lokalne samouprave, a u sljedećim danima očekuju dodatnu kontrolu svih ovih mjera. Dodajmo kako su na razini države zabilježena 1802 nova slučaja na nešto više od 8000 testiranih. Među njima je preko 1000 njih na bolničkom liječenju. U protekla 24 sata preminulo je 16 osoba.